Sok od jabuke, pekmez od šljiva, sirup od koprive, elemente, sapuni, narukvice, ogrlice, keramički ukrasi, mirisni jastučići, ulja za tijelo. I još to što toga ukrasnog i uporabnog izložili su zadrugari, osnovnoškolci i srednjoškolci na 9. danu učeničkih zadruga Zagrebačke županije upriličenom u Velikoj Gorici. Mi smo učenička udruga Baltazar, imamo oko 50 članova i proizvodimo jabučni ocat, proizvode od lavande, privjeske, narukvice, općenito isto nakit i ovakve staklenke nekakve i to je to praktički i neke vrećice ovako. Sada je teško izdvojiti neki, ali mi imamo stvarno jako puno radova i puno ono, nekakvih projekata, ali za danas smo pripremili keramičke ogrlice i narukvice i ogrlice od perlica. A inače onako, stvarno svašta radimo od keramike, evo sad ćemo imati jedan projekt Ljepotica iz Vjer musical, pa ćemo imati šivaće mohaljine i takve stvari na našoj zadruzi. Evo s ponosom mogu reći da nas ima puno, da smo jako vrijedni, da smo izuzetno kreativni, jer naši zadrugari od ničega naprave čuda, naprave ukrasne i uporabne predmete. Ono što je nama u županiji cilj i vodilja, to je sposobnost tih mladih ljudi da kad postanu odrasli mogu uz posao za koji će završiti školice, raditi još nešto, raditi kreativne stvari, imati to kao i hobi, ali mogućnost da svojim znanjem i svojim ručicama stvore dodanu vrijednost, proizvod koji će na tržištu imati plasman i koji će moći prodati. Zagrebačka županija pruža veliku potporu radu zadruga na svom području već gotovo 20 godina, što se može iščitati iz njihova velikog broja i predanog rada. Izuzetno sam sretan i ponosan da u mojoj Velikoj Gorici danas mogu pozdraviti učenike, da je dan učeničkih zadruga u najvećem gradu Zagrebačke županije. Inače, mi kao županija već više od 20 godina potičemo i dajemo punu podršku učeničkim zadrugama kojih je na našem području u 9 gradova i 25 općina. Imamo 40 učeničkih zadruga. Zagrebačka županija je tako ove godine izdvojila 133.000 kuna za njihov rad i djelovanje. U Velikoj Gorici predstavio se samo dio zadruga s područja županije, dok drugi dio sudjeluje u projektu međužupanijske suradnje ili se priprema za državnu smotru učeničkih zadruga koja će se održati krajem ovog mjeseca. I ovaj mjesec idemo u projekt međužupanijske suradnje već 9. godinu za redom u Bilogorsku županiju u razmjenu sa osnovnom školom u Garešnici, pa smo se onda raspodijelili. Neki će ići tamo, neki su danas ovdje i iz proizvoda koji su pred vama vidite koliko su ta djeca kreativna, maštovita i vrijedna. I moram istaknuti da su tri naše učeničke zadruga s područja Zagrebačke županije se plasirale na državnu smotru učeničkih zadruga koja će se održati krajem ovog mjeseca u Vinkovcima. I također želim reći da im želimo puno uspjeha, ali imam informaciju i znam da u proteklih nekoliko godina su naše učeničke zadruge uvijek bile među prvih 5 na toj državnoj smotri. Evo, želimo im puno uspjeha i vjerujemo da će ovako nastaviti. Učeničkim zadrugama učenici stječu i primjenjuju znanja, stječu radne navike, uče proizvodne procese i razvijaju kreativnost, te na taj način korisno provode svoje slobodno vrijeme i stječu znanja koja će im sigurno koristiti u budućnosti.